Druga polovica srpnja u Puli je tradicionalno posvećena filmu, filmoljupcima i filmašima. Ove godine Pulski filmski festival trajati će od 16. do 24. srpnja, a tijekom tog perioda njegova će publika uživati u projekcijama filmskih klasika i posebnim projekcijama najboljeg od hrvatske i svjetske recentne filmske produkcije. Ovogodišnji program je iznimno bogat, posebno nakon ove dvije pandemijske godine kada je hrvatska produkcija malo zastala kao i sve druge produkcije u svijetu. Prošle godine smo u hrvatskom programu imali 6 filmova, a ove godine imamo 10. Što znači da će se u areni svaku večer prikazivati ili hrvatski film ili manjinska koprodukcija. Manjinske koprodukcije su filmovi koji su nastali u suradnji sa Hrvatskom. To mogu biti filmovi iz regije poput recimo filma Ljeto kada sam naučila letjeti, koji će biti na programu u ponedjeljak. Brojne zanimljive projekcije pripremljene su i za popratni program. Posebnim projekcijama predstavit ćemo čitav niz različitih žanrovskih filmova. Imamo filmske klasike, naravno filmove za djecu, Pulicu i Dizalicu. Tako da je program vrlo bogat i za sve različite uzraste. Program otvorenja voditi će Iva Šulentić i Ivan Vukašinović. Suradnju imamo sa Hrvatskim narodnim kazalištem Ivan Plemeniti Zajec iz Rijeke, koji će izvoditi jednu plesnu točku koju su posebno namijenili našem otvaranju. Naravno, imat ćemo i predstavljanje od strane umjetničkog ravnatelja mene, pozdravit ćemo publiku, doći će nam i neki uvaženi gosti, sada još nije trenutak da kažem koji su. Ove godine na Pulskom filmskom festivalu očekuju nas brojne hrvatske, ali i svjetske premijere. Prva među njima je svjetska premijera filma Šesti autobus, doajena hrvatskog filma Eduarda Galića, koji je ovo ostvarenje realizirao u suradnji sa svojim sinom Dominikom Galićem.